Radim kao vozač. Ujutro eh, klanjam sabah namaz i onda sam kući nazad negdje oko Ikindije, u 90% slučajeva. Idem dalje od 80 km od mjesta u kojem živi. Da li u Ikindijskom vremenu mogu klanjati Ikindiju i podnije namaz, odnosno spojiti? Jedan naš brat, vozač kamiona kaže da u većini slučaja putuje preko 80 km i ovdje kaže <clears throat> vraća se kući oko Ikindije. E, eh, mi ovom bratu kažemo sljedeće. Ako se čovjek vratio je s posla, još nije nastupila i kindija, on klanja podni kod kući, čeka da nastupi i kindija i klanja će i kindiju. Znači imamo brata koji zajedno ide na posao, ide više od 80 km, ako može na putu da se zaustavi negdje da klanja podne i kindiju, tako i će i u rati. Ako ne može kada dođe kući, ako je još vrijeme podne, priradi da je i kindija upet, on je došao u četiri. Klanja će podne, sad čeka i kindiju, klanja i kindiju, sve regularno. Šta ako se desi on nije klanjao podnije, došao je kući nastuplja i kindija. U tom slučaju, pošto on imao, prije, imao je pravo da ne klanja podnije jer je safir kada je došao kući nastupila i kindija, takav insan će spojiti podnije i kindiju, ali neće kratiti. Znači ostaje mogućnost spajanja jer je bio musafir, ali zato što je došao kući više ne krati namaze. Pa znači, insan koji je safir ako namaze klanja na putu, on je time obavio ono što mu je bila obaveza. Ako se vrati kući a još je namasko vrijeme podnije primjera radi, on će klanjati podni četiri rek'ata. Kad nastupi kindija, onda klanja i kindiju. Ako je došao kući, na putu nije klanjao podne, a došao je već i kindija nastupila, tada kažem kažemo čovjeku spoji namaze. Klanjaš prvo podni četiri rek'ata predaš selam, ustaneš, učiš i kamet, klanjaš i kindiju četiri rek'ata. Mogu se namazi tada spojiti, a ne mogu se skratiti. Ovo samo u slučaju osobi koja je putovala i vratila se kući, nije klanjala namaz taj dotični na, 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 putu, a došao je kući u vremenu kada se dva namaska vremena mogu, mogu spojiti, odnosno dva namaza mogu spojiti. Nadam se, ako Bog da, da smo razumjeli ovaj odgovor. <hums>